Pa evo, danas je zaista dan gdje možemo govoriti da je možda najveći broj turista u gradu. Sa svakih kruzera pa čeka nekih 16.000. Međutim, tu su još i drugi gosti koji se odmaraju privatno smještaju, hotelski smještaju i naravno i za pizze. Budući da smo danas očekivali ovaj dan, da je došlo do premještaja određenih brodova iz akvatorija Lokruna, odnosno do Mjera u Gruž, mi smo se već odavno organizirali i prije par dana, da je jutro sve od 7 sati, zahvaljujući dobre organizacije i policije, i grada Dubrovnika, i agencija, i autobusora, i prometne nadležnje. Mislim da će se sve skupa dobro odraditi, a evo kako do sada u koordinaciji i stožer za prometne djeluje cijeli dan, mislim da će pokazati da Dubrovnik može primiti ovako veliki broj turista ako se dobro sve skupa organizira. Znači, možemo reći otprilike da je, što je rekao, po 30.000 ljudi, samo nam recite da je to rekord ove sezone. Pa upravo tako je, kao što sam i rekao, to je rekord u jednom danu, kao što sam kazao, i kruzeri, i gosti koji su u hotelima i privatnom smještaju, jer niti u hotelima i u privatnom smještaju, jedne postelje. Ovakva situacija i treba se nastavlja i dalje. Ja se nadam da ćemo imati neturistički sezona turističke godine, ali ako se dobro pristupa i naglaša još jednom organiziramo, onda će to biti i rezultati na zadovoljstvo svih nas koji se bavimo ovim poslom.